kreirajmo budućnost i budimo spremni na izazove našeg urbanog područja i nakon 2030. godine. Tada će na ovim mjestima stajati neki od vas, mladih, vaši prijatelji, susjedi, znanci, a mi imamo obavezu ostaviti zdrave i čvrste temelje. Postići što učinkovitiji transfer znanja, ideja, tehnologija među generacijama, od onih najmlađih do onih najstarijih. Da bude doista gušt nazvati se zadarskim ditetom, ali s druge strane da omogućujemo i kvalitetno starenje našem, nažalost, sve starijem stanovništvu. I da razgovaramo o temi koja će obilježiti razvoj Zadra do kraja ovoga desetljeća. Drago mi je da smo u ovom jednom prostoru koji je, kako rektor kazao, financiran sredstvima europskih sredstava, prostoru gdje se stječe znanje, gdje se iniciraju nove ideje, nova znanja, nove inovacije i gdje danas možemo razgovarati evo i o ovome što smatramo izuzetno bitnim, a to je kako, kamo i kuda će ići razvoj Zadra u sljedećem, do kraja ovoga desetljeća i kako će se Zadar uklopiti one razvojne trendove koje nude i europski fondovi, ali i trendovi koji su sada prisutni u cijelome svijetu. Znači, Zadar, kao što si sam rekao, vrhunski primjer transformacije u vojarni. Zato što su one ostale u javnoj namjeni. Ali to nije samo primjer koji je paradigma za Hrvatsku, nego i šire. Usudio bi se reći stvarno šire, jer je ta, takva jedna struktura grada koji je pretežito bio u tom periodu vojno ograničen sa svim tim prostorima, tako se nešto dogodilo i recimo i u Puli. Ali Pula nije imala tako dobru transformaciju kao što smo mi odradili. Htio sam se nadovezati na ovaj dio kada si govorio o bivšem prostoru vojarne Stjepan Radić. Iskustva društva arhitekata Zadar i gradske uprave traje dugi niz desetljeća. Posebno se intenzivirala u posljednjih desetak godina. Evo samo unatrag dvije ili tri godine imamo nekoliko formata koji su rezultat te i takve suradnje. Govorim na prvom mjestu o projektima gradionice, nakon toga projektu Kvartipo i tako dalje. Suradnju grad ostvaruje i s drugim dionicima, ne samo sa društvom arhitekata Zadar, govorim i o mladima, udrugama i tako dalje. Vidjeli smo da je takva participativna suradnja vrlo korisna. Vidjeli smo da kroz takvu suradnju formati i projekti koji ih događaju su vrlo dobri. Evo, zajednički smo radili i arhitektonsko-urbanistički natječaj koji je rezultirao također vrlo dobrim i kvalitetnim radovima. Sa tvoje strane, znači, i predsjednika društva arhitekata i mladog arhitekta u nekim najboljim godinama, da to tako kažemo, kako ti vidiš te procese i, da tako kažem, participativnu provedbu i promišljanje upravo tih prostora koji su ranije bile takozvane brownfield lokacije u prostore javnog i društvenog sadržaja. Koliko svi skupa imamo koristi upravo od, da tako kažem, taj participativnog sudjelovanja i rada na projektima? Pa ja bi participaciju prije svega podijelio na dvije vrste participacije. Imamo jednu participaciju javnosti, opće javnosti, ali i stručnu participaciju. Znači, gdje gradska uprava u osmišljavanju svojih prostora u gradu na jedan način valorizira sugestije, prijedloge, kritike struke, ali isto tako i potrebe građana koji tu žive. Grad je kroz svoje transformacije tih vojarni, opet se sad opet osvrće na tu vojarnu Stjepana Radića, ali i Višnjik i ostale vojarne, upravo uvažio i jedan i drugi segment participacije. Mi smo, znači, kroz našu organizaciju društva arhitekata organizirali zajedno u suradnji sa Zadrom više gradionica. Trenutno, ja mislim, sedma organizacija, tako bilo ih je šest. Šest gradionica i mi smo zapravo kroz svaku od tih gradionica dobili nešto što je bio rezultat. Je li to bio natječaj, jedan put, drugi put smo izveli stvarno neki proizvod na licu mjesta, treći put smo
možda pomakli nešto u prostornom planiranju, ali smo svaki put napravili onaj najvažniji segment, a to je senzibilizacija javnosti za ono što će se dogoditi. Javnost nije isključena, znači grad je zapravo preko društva arhitekata došao do javnosti preko medija i ostalih alata na način da to više nije iznenađenje onima koji će se tu događati i s druge strane njih se ipak pitalo jer su bili uključeni u te procese. Evo, prvo bih pozdravila sve prisutne. Dakle, u prostorima stare tehničke škole djeluju tri odjela sveučilišta u Zadru. To su odjel za sociologiju, odjel za etnologiju i antropologiju i odjel za psihologiju. I nastavnici, i administrativno osoblje, i studenti su jako zadovoljni ovom zgradom i prostorom i svim onim što ona zapravo pruža. A ja bih samo, ako mi dozvolite, ukratko predstavila taj naš prostor. Dakle, imamo na raspolaganju 7 predavaonica koje su moderne predavaonice sa suvremenim pomagalima koje uključuju pametne ploče, nova računala. Naše predavaonice, jedan dio njih je sa fiksnim sjedalima, jedan dio je sa modularnim sjedalima, tako da mi zapravo možemo izvesti sve oblike nastave. Kako nekakva ideja i samo poduzetnički pothvat može biti generiran sufinanciran iz projekta Europske unije. Moji klijenti su online, ja radim na razini cijele Hrvatske, evo, zaista ne vidim nekakvog problema u daljem poslovanju. A kako je svo to iskustvo koje ste stekli radom u korporacijama, kako ste njega u biti nekako spustili na ovu nižu razinu lokalnog poduzetništva, manjeg poduzetništva? Pa, velike poduzeće i korporacije imaju određene procese, imaju odjele, naravno drugačije poslovanje u odnosu na manji poslovni subjekt, ali zapravo svo to iskustvo možete i pretaknuti u manje poslovanje. Znači, ono što je po meni bitno, zapravo ja radim i planove za zapošljavanje, postoje mnogo klijenata koji otvaraju poslovne subjekte koji nemaju pojma što rade. Tako da ja smatram da je meni to bogato iskustvo nekakav veliki plus za moje sadašnje poslovanje. Znači, tu je nekakav od rada u timovima, od poznavanja općenitih procesa u poslovanju do na kraju krajeva i poslovne komunikacije. Često kad se kaže da je nešto bilo izazovno, to znači da je bilo teško, naporno i provedeno na neki način koji zahtjeva puno energije, ne samo od mene, nego od cijelog tima koji je tu radio. I nekako mi se čini da smo uspjeli na samom početku taj tim organizirati, način da smo ipak u sve muke uspjeli izgurati cijeli taj projekt, jer bez toga teško da bi se uspjelo sve to odraditi. Tu sam pomogli partneri na projektu, Zadra Nova je tu bila od početka s nama, od pisanja samog projektne dokumentacije do provedbe, do danas kada imamo taj projekt evo završen, tako da njima moram zahvaliti na toj velikoj pomoći. Ali mi sami smo se nekako organizirali da bi uspjeli to izgurati na neki način. Svima nam je bilo novo ulazak u taj projekt, i pogotovo tako kao što kaže Stefani, kulturna baština, sama obnova toga donosi niz izazova koje nismo ni bili svjesni u početku da će nam se dogoditi. Sam projekt je zato i bio na neki način i odgođen i morali smo ga ponovo dijelovi preprojektirati, tražiti nova ulaganja, tako da stvarno je bilo svakakvih različitih elemenata tu koji su utjecali i na sam rok izvođenja. Međutim, svi smo nekako razmišljali da ipak doguramo do tog cilja, da na kraju bilo to par mjeseci više ili manje, da ipak doguramo do nečega što će stvarno ostati ovdje ne samo za naš centar, nego u biti za grad, ne, za jedno područje koje je u samom centru grada, koje je bilo čitav niz godina nevalorizirano, bilo je destruirano, bilo je prostor na kojem stvarno nije se moglo na neki način niti boraviti. Dakle, održivom mobilnošću nastojimo demotivirati stanovništvo da koristi osobne automobile, jer sa osobnim automobilima, osim zagušenja, stvaraju i drugi eksterni troškovi u vidu pritisaka na zdravstveni sustav usred prometnih nesreća, u vidu pritisaka na policijski sustav, na hitnu pomoć i ostale situacije koje iziskuju određene financijska sredstva.
I upravo iz tog razloga želimo potaknuti održive oblike mobilnosti kao što su pješačenje, biciklizam i javni prijevoz kao okosnica, da tim načinom zapravo više rasteretimo prometnice i da u jezgrama gradova koji imaju sve veći, koji imaju zapravo najviše pritisak, da se u njima potiče aktivni oblici mobilnosti, a da se vozila, zapravo osobni automobili više potiču, da se oni koriste u obodnim dijelovima gradova. Tako da cijela poanta je zapravo smanjenje eksternih troškova, također uslijed korištenja osobnih automobila i rada motora s unutarnjim izgaranjem stvaraju se i veće mogućnosti za razvoj kardiovaskularnih bolesti uslijed vibracija i zvukova ili čak i respiratornih bolesti uslijed emisije štetnih plinova. Ivane, vi ste voditelj centra iz kojega se upravlja tim IT sustavom, pa možete nam reći vaše iskustva kako naš zadarski IT funkcionira i koje su zapravo mogućnosti i benefiti koji mogu izaći iz takvog sustava. Evo, dobar dan, sve vas skupa srdačno pozdravljam. Kao što ste rekli, Josipe, Gradski centar za kontrolu prometa uspostavljen je početkom 2023. godine realizacijom projekta uspostava inteligentni transportni sustav ITS faza 1 za područje grada Zadra. Gradski centar za kontrolu prometa predstavlja središnjicu, odnosno administrativni centar za upravljanje i kontrolu prometa koji ima stalni pristup i nadzor na različitim sustavima koji zajedno čine integrirani ITS sustav. Neke od glavnih funkcija Gradskog centra za kontrolu prometa jesu prikupljanje, obrada i analiza prometnih podataka, informiranje sudionika u cestovnom prometu o stanju i uvjetima na cestama, daljinsko upravljanje semaforskim uređajima kao i brojne druge zadaće.